Sukob na relaciji predsjednica premijer, traženje ostavke premijera. Dakle, mislim da to nije pitanje rada premijera. Dakle, radi se o tome da premijera bira parlamentarna većina i da bi to predsjednica države trebala znati. Ona u ovome slučaju ili to ne zna ili svjesno obmanjuje javnost. Mislim da je jedno i drugo je dovoljno velik razlog da se i sama preispita da li je ovo posao za nju. Ostavka je na mjestu, možda je malo preuranjena, priznajem da je mene iznenadila, ali jedino rješenje za Hrvatsku je smjena ove nesposobne vlasti. Prema tome, predsjednik vlade je bio vrlo arogantan, nepristojan, ne priznaje instituciju i mislim da mu je predsjednica dobro vratila. Rješenje za Hrvatsku su novi izbori jer ova vlast nas samo vuče sve niže i niže, bez ideološkog, bez bilo kojeg drugog opredjeljenja, mislim da Hrvatskoj trebaju novi ljudi. Prijevremeni izbori u državi, prijevremeni izbori u Splitu. Split je isto zreo za prijevremene izbore, a vidite, ja nisam za njih, jer bi novi izbori donijeli novog gradonačelnika, ali isti odnos u gradskom vijeću. Mislim da bi puno bolje bilo da se naučimo surađivati. Gradonačelnik inače pristojan, ali ako vlada s manjinom, mi ne možemo nositi njegove grijehe, treba s nama surađivati. Evo, ja kao predstavnik najdesnije političke opcije u gradu Splitu pozivam ga na suradnju, a ne da nam nameće rješenja svoja i kadrovska i svaka druga, a traži od nas odgovornost. Nećemo dijeliti odgovornost, onda ćemo ga mi natjerati na izbore, ali ja mislim da nisu rješenje izbori, već suradnja. U gradu Splitu rascjepkana je situacija u gradskom vijeću, prisutno je više stranaka, prisutne su tri nezavisne liste. Mi smo u svakom trenutku spremni za prijevremene izbore. Naši rezultati na lokalnim izborima u Splitu su uvijek bili najbolji ako izuzmemo 2009. kad je nezavisna lista Željka Keruma pobijedila. Splitska kazališna scena opterećena borbom za fotelje. Dakle, mislim da je pitanje u kulturi da li se politika miješa u umjetnički dio rada, a ne u kadrovski. Najbolji intendant prema svim relevantnim pokazateljima je bio čovjek koji nije bio iz kulture, Ivica Restović. Po meni je puno bitnije pitanje da li imamo umjetnost od vlasti zauzdanu. U ovome trenutku nemamo, iako je bilo prijedloga na gradskom vijeću od HDZ-a da se čak sugerira ustanovama u kulturi koje predstave da stave, koje predstave da maknu sa repertuara. Tu imamo apsurdnu situaciju. S jedne strane nam Zagreb nameće Splitsko ljeto i rješenja, a s druge strane nam gradonačelnik nameće u gradskom kazalištu lutaka. Dobro je rješenje što smo i mi u gradskom vijeću pružili otpor gradonačelniku i nismo dali da nasilnim metodama smjenjuje neposlušne, a isto je tako dobro da je grad jedinstveno ustao protiv diktata iz Zagreba i da smo pokazali zube u jednom i u drugom slučaju. To mi daje malo nade. Odnos grada i HNK Hajduk. Hajduku treba pomoć omladinskom pogonu, treba pomoć u svakom pogledu onih institucija, ali se iz gradskog proračuna ne smije plaćati ni menadžere, ni posrednike, ni enormne plaće predsjednika. Prema tome, odnos treba riješiti na razini vlasništva, a ne kako se u Splitu u odnosu Hajduka radi na razini navijaštva i emocija. Što se tiče SDP-a i mene osobno, apsolutna podrška socios modelu koji sada postoji. Nismo nikad sudjelovali kao politika u radu nogometnog kluba Hajduk, za razliku od naših političkih oponenata koji su zapravo Hajduk i doveli u probleme u kojima se nalazi. Otpis dugova građanima. Otpis dugova građanima, jedna mjera zapravo koja je izazvala odjek u cijelom svijetu, bit će od velike pomoći za 60.000 najugroženijih građana. Iznimno sam ponosan što je i grad Split sudionik toga procesa i što će pomoći svojim najugroženijim građanima. To je odlična ideja, moram priznati, znači se ipak slažemo i sa ovom vlasti, a naravno i u gradu Splitu i pozivamo sve institucije. Ja sam socijalno izuzetno osjetljiv i ja mislim da moramo u ovim teškim trenucima naći načina da se maksimalno otpišu dugovi i da se pokrene jedan zamašnjak jednog normalnog rada, života, investicija i to je nešto što zaista od srca pozdravljam. Spomenik HOS-u i poklič za dom spremni. To je spomenik poginulim hrvatskim braniteljima. Oni su pali pod tim spomenikom i vidite da je 35 udruga iz Domovinskog rata jednoglasno u tom slučaju. Svi traže da se taj znak vrati, a gradsko vijeće je izglasalo da spomenik ima znak HOS-a. On je u sebi uvijek sadržavao za dom spremni. Sramotna i tužna akcija ilegalna policije, to je jedno nasilje sramotno prema hrvatskim braniteljima. Vjerujem u razumu pamet, vjerujem da nećemo nasiliti
je svi zajedno na dio politikanata koji tu vide fašizaciju i ne znam sve ono čega nema. Ovo je spomenik najboljim sinovima koji su pali pod tim pozdravom i mislim da ga oni zaslužuju. Ja vjerujem da će skoro i zauvijek na tom spomeniku biti znak za dom spremni. Spomenik HOS-u je apsolutno nešto što je trebalo podignuti zbog 46 poginulih. Među njih 46 nalazi se i Tomas Krauli, kojeg je predsjednik Ivo Josipović odlikovao redom Zrinskog i Frankopana. Što se tiče pozdrava za dom spremni na tom spomeniku, za njega nema mjesta. U Ustavu Republike Hrvatske jasno je navedeno da je težnja hrvatskog naroda za svojom državom izražena nasuprot NDH. Luka Podrug zapravo proživljava svoj vrhunac politički kao lider oporbe, s obzirom da na drugoj strani ima Marijanu Puljak i Petra Škorića koji se ne snalaze najbolje. On ipak kao iskusni stari lisac politički koristi tu poziciju, jer Marijana Puljak i Petar Škorić mogu samo pripremljene govore držati. On se bolje snalazi u dnevno političkim situacijama koje su promjenjive. Ono što nikako ne mogu prihvatiti i opravdati je da kolega Luka Podrug stalno poziva na linč određenih manjina. Tim više nije mi jasno, jer je i on sam kao navijač Dinamo u gradu Splitu pripadnik jedne manjine. Gojko Čepo je kao kolega vijećnik, izuzetno bistar vijećnik, ima problem. Problem je što je u SDP-u, to jest u vladajućoj opciji, pa ima zadatak šutiti. Svaki put kad nešto kaže, pa bilo to i konstruktivno, nekonstruktivno, dobiva kritike. Problem hrvatske demokracije, pa i Splitskog gradskog vijeća, što vladajući vijećnici imaju zadatak samo dizati ruke, a ne razmišljati svojom glavom. Ono što mu zamjerim, jedan krajnje neprimjeren istup konstantno prema Marijani Puljak i njenoj listi.